Prostor salona Galić u Splitu bio je premalen u večeri 18. prosinca da ugosti sve uzvanike i zaljubljenike umjetnosti koji su svojom nazočnošću uveličali otvaranje izložbe pod nazivom Čežnja za licem, akademske kiparice Dijane Ive Sesartić, koja živi i stvara u Solinu. Nazočni su srdačno dočekani moćnom pjesmom Dalmatino povišću pretrujena u izvođenju Chorus Cantoresa iz Vranjica, te s još par božićnih pjesama koji su ujedno time obilježili i ovo vrijeme adventa. Gospođa Sesartić odabrala je pred božićne dane, dane darivanja, kako bi gradu Splitu i okolici poklonila portrete običnih ljudi i osoba poznatih javnosti. Portreti prije svega zato što su oni moja velika ljubav od prvoga dana. Svaki umjetnik ima neku svoju unutarnju iskru koju smjeri uvijek na jednu formu, uvijek na jednu skulpturu i nju odrađuje cijeli život. Ja sam jedan veliki zaljubljenik ljudskog lica. O Dijani Sesartić i njenom radu govorio je gospodin Josip Dini Boteri, koji je naglasio da se radi o umjetnici koja klasičnim umjetničkim sredstvima stvara klasično u svom vremenu, te poštiva europske kiparske tradicije. Nazvao je autoricu ove izložbe i ribaricom ljudskih lica, ali akcent daje na susret s licima koji nisu trebali umrijeti da bi živjeli. Zato što je meni kao kiparu uvijek važno pronaći i izraziti ono nevidljivo, a ono se može jedino ako je model prisutan ispred vas. Nikada nisam željela raditi mrtve ljude, niti sam portret shvaćala kao omaž ili nekakvi rekvijem nekome, nego nastojat ću i dalje upravo te žive svoje ljude koji šeću između mene pronalaziti i taj duh vremena uvijek prenositi u ta svoja djela putem tih likova. U ponuđenom katalogu Vladimir Rismondo mlađi kaže: zaista autorica se poduhvatila teške i danas prilično nepopularne zadaće, sustavnog dostizanja opće slike svijeta, koja ne isključuje cjelinu u ime detalja, već cjelinu gradi putem uklapanja detalja u sintezu stvarnosti. Dijana Iva Sesartić na kraju je zahvalila svima koji su došli uveličati ovaj događaj riječima: dar s neba su i mnogobrojni prijatelji i ja vas sve upravo tako i doživljavam.